Međutim, koliko je god naš respekt velik prema njima, tako je naš respekt prema samima sebi. Mi se ne bojimo nikoga pa ni Engleske. Ako ćemo uspjeti zaustaviti englesku reprezentaciju, još više reprezentaciju koja ima možda najkvalitetniju ligu u Europi i ogromne novce u odnosu na nas, ali mi onakvi kakvi jesmo, koliki jesmo, se borimo i pokazujemo svoju kvalitetu. E sad, da je nama toliko novaca ako vama, gdje bi nam bio kraj problema, tako da mislim da je naša faza obrane, ti stoperi, sjajni igrači da to naprave, ali u svakom slučaju respekt za Kanea koji je prvi strelac svjetskog prvenstva, ima 6 golova je dao, to je pokazao u engleskoj ligi, tako da ovaj igrač kojega teško zaustaviti, ali mi smo uspjeli zaustaviti i Messija i Eriksena, tako da ćemo nadam se uspjeti zaustaviti i Kanea.